Lepoglava, probudi se. Vrijeme je da krenemo u novom smjeru. Nova slika Lepoglave zamijenit će onu staru. Vidim to na nasmijanim licima tvojih građana. To je ona slika u kojoj se optimizam vidi na svakom koraku. Nova slika u kojoj se mladi opet bave sportom. Slika sretnih obitelji, sretnih građana. Grad koji je povezan solidarnošću i zajedništvom. To je ona obiteljska slika koju rado pokazujete drugima. Slika ljubavi, istinske sreće. Slika gdje ljudi rade i žive od svog rada. Želim takvu sliku u svakoj obitelji našega grada. Lepoglava može bolje.